U mjesnoj zajednici Đenovići zadovoljni su što je budžetom lokalne samouprave omogućeno raspisivanje tendera za izgradnju višenamjenskog igrališta kod zgrada Solidarnosti. U projektu koji je odrađen vrijednost je oko 75.000 eura, znači to će biti uglavnom i za sve igralište, i za djecu, dječje igralište, i vamo ćemo da napravimo jedan dio, treba da se napravi kao fitness, kao sprave za treniranje, i jedan teren za basket koji je ograđen. Tako da je kompletno onako napravljen kao 3-1, znači, ali mislim da će samo to igralište koje je napravila, mislim, napravila projekat i uradila Agencija za izgradnju Herceg Novog u saradnji s mjesnom zajednicom. Mi smo tu, ima već malo poduži period da se to uradilo, s tim što smo čekali, evo sad moram se zahvalim kabinetu što je nekako izašlo, je, skupio je sredstva da ovako malo veći projekat raspiše tender i obezbedi sredstva za njih. Projekat je od velikog značaja za mjesnu zajednicu Đenovići, a Vojanić očekuje da će brzo nakon tendera krenuti realizacija radova. Kako za mjesto, tako i za ovo, baš ovaj ovdje dio, samim tim što će doprinese kako malo boljem razvoju turizma, jer imat će bolji sadržaj cijelo mjesto, tako i svim mještanima. Ako su obezbeđena sredstva, radovi, ne znam zašto bi čekalo puno da se krene sa radovima, sa izvršenja radova. Projekat je gotov, odobreno sve, parcela opštinska, tako da sve čisto. Završena je i rekonstrukcija školskog trga pored zgrade mjesne zajednice. Vraćena je bista, koju smo isto i rekli, stavili smo i dvije česme i mislim da onako to dolikuje sad onako kako je nekad i bilo, i samim tim vraćena je ta bista na zadužbinsku zemlju, pošto nije, jedno vrijeme nije ni stojala na zadužbinsku zemlju, pa to odlukom savjeta vratili smo je tamo gdje treba da bude. Vrijednost rekonstrukcije školskog trga je oko 4.700 eura.